februara, krajem januara, početkom. Prve utrke su već krajem januara, početkom februara. Voću dvije etapne utrke, od čega će jedna biti četvrodnevna utrka. Sezonu sam završila na 8. mjestu Svjetske biciklističke federacije. Ovo je zasigurno moja najbolja sezona do sada. Najprije radi toga što sam prvi put uspjela da osvojim dvije medalje sa svjetskog kupa, znači u istoriji biciklizma u Bosni i Hercegovini, dva druga mjesta, oba u Francuskoj. To je za mene zaista nešto ogromno, nešto što nisam mogla ni da zamislim prije ove sezone, a kamoli prije par godina. Onda šesti put sam osvojila titulu balkanske prvakinje, 16. put titulu državne prvakinje, 6 medalja Svjetske biciklističke federacije, što je najviše ikada medalja u jednoj sezoni, tako da je ovo zasigurno bila jedna jako uspješna sezona. Obično u proljeće imam manjih problema sa alergijom, međutim zbog jako velikih promjena, odnosno naglih promjena u temperaturi, imala sam velikih problema sa alergijom. Zaista sam imala otežano disanje i radi toga su rezultati izostali i to je razlog zbog kojih sam više nisam bila među prvih 10 biciklistkinja svijeta. Međutim, zaista se moram zahvaliti mom treneru Amaru Njemčeviću na velikom strpljenju i profesionalnosti, jer zapravo je uspio u narednih par mjeseci da me vrati u tu formu koja je na jednom svjetskom nivou i da se takmičim na tom svjetskom nivou, što je zaista teško nakon tih poteškoća, jer zaista smo imali ograničen resurse za trening. Pa pripreme već počinju krajem ove sedmice, imala sam otprilike nekih 10 dana odmora. Prve utrke su već krajem januara, početkom februara. Voću dvije etapne utrke, od čega će jedna biti četvrodnevna utrka, koja je utrka svjetskog kupa. Naredne sezone se nadamo da ćemo uspjeti da nastupimo na svim svjetskim kupovima, najviše zato što mogu imati bolji plasman, to sam pokazala i sa dva druga mjesta na svjetskom kupu. I ako budem vozila sve utrke svjetskog kupa, zaista osvojiti jedno prva tri mjesta u generalnom poredku bi bilo nešto nevjerovatno. Pa ja trenutno imam podršku kantonalnog federalnog ministarstva kulture i sporta i olimpijskog komiteta. Međutim, ta podrška je naravno došla malo kasno. Ja bih voljela kada bi ona postojala od početka karijere svakog sportiste, kada su sportisti još mladi i kada bi ona bila sistemski uređena. Evo, ja sam sretna, nedavno sam imala razgovor u kantonalnom ministarstvu kulture i sporta u pripremi zakon koji će na sistemski način da riješi finansiranje mladih sportista i sportskinja, ali i poznatih sportskih klubova. Tako da stvari definitivno idu u jednom pozitivnom smjeru. Pa budući da sam tri puta bila u užem izboru za sportskinju godine Bosne i Hercegovine, zaista bi za mene to bilo jedno ogromno priznanje. Jasno je da ja kao osma biciklistkinja svijeta imam mnogo priznanja, ali najteže je dobiti priznanje u Bosni i Hercegovini i ta priznanja su obično i najznačajnija. Naravno da bih voljela, ali svjesna sam također da sam u konkurenciji sa još mnogo vrhunskih sportskinja i da je ova godina bila jako uspješna za sportskinje u Bosni i Hercegovini, tako da imam velike želje i nadam se iskreno da će se ove godine i ostvariti.